Snimanje radnog prostora. Sada kada smo naučili da manipulišemo radnim prostorom i da ga prilagodimo prema socijalnim potrebama, bilo bi dobro da sačuvamo ovakva dešavanja kako ne bismo uvijek kada pokrenemo do flash morality da radimo. Radni prostor ćemo sačuvati. Ako iz menija Windows izaberemo opciju Workspace, New Workspace, otvorit će nam se prozor gdje je potrebno da unesemo ime našeg radnog prostora. Ime ovog prostora će biti moj radni prostor. Kliknite na dugme OK kako biste potvrdili unos kreiranje novog radnog prostora. Koliko želite da promijenite ime radnom prostoru ili da ga obrišemo, to ćemo raditi tako što ćete kliknuti na opciju Window, Workspace, Manage Workspace. Pojavit će vam se prozor gdje možete da promijenite ime vašem radnom prostoru ili ga izbrišete. Također, dodatna podešavanja vezana za radni prostor možete da izvršite tako što u vrhu prozora kliknete na naziv vašeg radnog prostora, odnosno na strelicu koja se nalazi pored naziva vašeg prostora i tu da birate potrebne opcije za manipulisanje radnim prostorom.